Pozdrav! Evo danas pravim krempitu od gotovih kora, znači kupila sam gotovo koje se sastoji od 2 kore, jel da? I znači razvaljamo kako želimo veličinu i stavimo znači peći. Evo ovako ćemo staviti. Stavit ću to peći na 180. Ne smijemo predugo jer će biti prehrskava i kidat će se slično. Isto tako ću napraviti još jednu, znači ovu. S tim da ću znači izrezati odmah već ovako znači kocke koliko želim da su mi velike. Znači kad budem stavila tu tako ću odmah izrezati i onda ću staviti peći da bude lakše rezati kada bude gotova krempita. Fil mi se sastoji od 7 jaja. Prvo se treba staviti kuhati litra vode i litra mlijeka. U međuvremenu ćemo izraditi žumanjke sa šećerom. Gustin i brašno ćemo zajedno znači promiješati i dodat ćemo u žumanjke i 2 vanilin šećera također. Zatim ćemo malo uzeti hladnog mlijeka i dodati u te žumanjke, znači da to lijepo se sjedini, da ne bude skroz jako gusto i kada zavrije mlijeko sa vodom dodat ćemo, skuhat ćemo fil. Posebno ćemo izraditi i biljanke također sa šećerom i onda ćemo dodati ih kada to izradimo u gotovi fil od žumanjaka, znači kad bude kuhan onda ćemo dodati. Pa evo, znači idem izraditi još jednu ovakvu koru, idem staviti peći ovu. U međuvremenu ću napraviti znači i ovu, pa se vraćamo znači na izradu fila. Kada smo kore znači stavili peći, stavila sam vodu i mlijeko da se grije. Žumanjke sam izradila sa šećerom i vanilin šećerom i sad ću dodati lagano još ovo mlijeko i onda ću dodati brašno sa gustinom koje sam pomiješala. Pomiješat ću znači ovdje u žumanjke. I kada ovo mlijeko zavrije, onda ću ubaciti tu znači smjesu i kuhati fil. Nakon što smo dobro izradili ovu smjesu, sad čekamo da nam se dovoljno ugrije mlijeko, to je još malo, i onda ćemo usipati unutra, konstantno miješajući, pričekati da nam se fil znači skroz gusne. I kada bude gotov, onda ćemo znači dodati izrađene biljanke sa šećerom. Evo, mlijeko nam je dovoljno toplo. Kada vam počne gusnit, nemojte se uplašiti ako slučajno vam budu onako kao grudvice. To tako znači mora biti. Vi pri kraju znači kuhanja možete uvijek izraditi još malo sa mikserom i to bude stvarno onako gladak fil i vrlo ukusan. Evo znači nakon što sam izradila biljanke sa šećerom, dodat ću ih lagano u ovaj fil, izmiješati pa idemo onda filovati kore. Smjese ima stvarno mnogo. Pa bi bilo znači dobro da imate što veću posudu. Evo
Evo, znači ovdje je kora, ovdje je fil koji sam morala prebaciti u veću plastičnu posudu s obzirom da ga je stvarno jako puno. Pa evo, znači stavljamo fil. Razmažete, znači i stavljamo ovu koru koju sam znači izrezala i slažem gore. Sada sam znači stavila cijeli fil, poravnala sam lijepo i sad znači slažete samo gore. Rezali smo znači samo iz tog razloga što će biti lakše rezati kada je ovako, nego da ste imali cijelu pa bi pucala na razne komade.